Dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli na još jedan sat matematike. Ponovimo oduzimanje brojeva do 5. Recite mi, koliko je 2 manje 1? 1, bravo. 4 manje 2? 5 manje 2? 5 manje 4 je? 3 manje 2 je? 3 manje 1 je? Odlično. Danas ćemo naučiti kako se zovu brojevi u oduzimanju. Koja je ovo računska radnja? 5 manje 3 jednako je 2. To je oduzimanje. Prvi broj u oduzimanju je umanjenik. Pogledaj, ovo je broj 5. Broj 5 je umanjenik. Prvi broj u oduzimanju. Ponovite, umanjenik. Drugi broj u oduzimanju je umanjitelj. Broj 3 je umanjitelj. Drugi broj u oduzimanju. Ponovite za mnom, umanjitelj. Bravo. Ponovimo što smo učili. Prvi broj je umanjenik. Drugi, umanjitelj. Rezultat oduzimanja je razlika. Broj 2 je razlika. Ponovi, razlika. Umanjenik, umanjitelj, razlika. Pročitajmo računsku radnju oduzimanje. 5 manje 3 je 2. Reci mi, koji je broj umanjenik? Broj 5. Prvi broj u oduzimanju. Koji je broj umanjitelj? Umanjitelj je broj 3. Drugi broj u oduzimanju. Koji je broj razlika? Razlika je broj 2. Rezultat oduzimanja. Reci mi, kako se zove prvi broj u oduzimanju? Umanjenik. Drugi broj? Umanjitelj, bravo. A rezultat oduzimanja zove se razlika. Pogledaj, možemo oduzimati i 3 broja. Pročitajmo. 5 manje 2 manje 1 je. Oduzimamo redom kako su brojevi zapisani. 5 manje 2 je 3 i prepišemo ono što nam je ostalo, manje 1. 3 manje 1 je 2. Odlično. Tvoj je zadatak otvoriti matematičku bilježnicu, pokušati prepisati, precrtati naslov, napisati ovaj račun oduzimanja, dakle računsku radnju oduzimanja i napisati nazive brojeva. Ovaj dio ne moraš prepisivati jer je on prikazan na ovom slikovnom prikazu. Broj 5, prvi broj u oduzimanju je umanjenik. Ovo je umanjitelj, a ovo razlika. Zaustavi video zapis i prepiši. A sada ćeš malo vježbati. Zapiši brojeve i izračunaj razliku. Možeš računati u svoju matematičku bilježnicu. U svakom trenutku možeš zaustaviti video zapis kako bi
stigao ili stigla riješiti zadatke. Koliko je ukupno balona? Ukupno vidimo 5 balona. Koliko ih se probušilo? 4. 5 manje 4 je 1. Odlično. Koliko ukupno ima automobila? Zapiši u bilježnicu. 5 manje. Koliko ih više ne vozi? 3. Odlično. 5 manje 3 je 2. Koliko ukupno vidiš knjiga? 4 knjige. Koliko knjiga je ispisano? Tako je, 2 knjige. 4 manje 2 je 2. 2 su nam knjige ostale za pisanje. Zaustavi video zapis i prepiši. Krenimo dalje. Izračunaj i dopuni. Kolika je razlika? Koliko je 3 manje 1? 3 manje 1 je 2. Bravo. Kako se zove prvi broj u oduzimanju? Umanjenik. Tako je. Umanjenik je koji od ovih brojeva? 3. Umanjitelj je 1. Tako je, to je drugi broj u oduzimanju. A kako se zove rezultat oduzimanja? Razlika. Razlika je 2. Odlično. Izračunaj. 4 manje 2 je 2. Tako je. Reci mi, razlika je koji broj? Broj 2. Umanjenik je broj 4, a umanjitelj je 2. Zaustavi i prepiši. Pozorno poslušaj treći zadatak. Umanjenik je 5, umanjitelj je 1. Kolika je razlika? Što je poznato u zadatku? Poznato je da je umanjenik 5, a umanjitelj 1. Što je nepoznato? Što trebamo izračunati? Trebamo izračunati kolika je razlika. Kako ćete zapisati ovaj zadatak? 5 manje 1 je 4. Tako je. Kolika je razlika? Razlika je 4. Hvala na pozornosti. Doviđenja.